Ja sam doktor Damir Biloglav iz Zadra, liječnik obiteljske medicine, 36 godina staža imam u Ostrici. Ja sam jedan od onih koje komora i ovih dana, a to traje već godinu i pol dana, ganja. Tražili su da mi se oduzme licenca na 3 mjeseca. Trenutno sam došao do faze ukora, kako ću to završiti, vidjet ćemo. To je jedna druga priča. Ja bi prije svega ovoga momenta se htio ispričati hrvatskoj javnosti u ime moje struke, medicine. To je poziv kojem sam ja posvetio čitav svoj život. Često sam išao i protiv vode, dobijao po glavi, ali sam smatrao da kao liječnik imam pravo, ne samo pravo, nego imam i obvezu govoriti sve ono što je u interesu moga pacijenta. Dakle, ispričavam se hrvatskoj javnosti za sve nevolje koje su doživjeli zadnje 3 godine, a doživjeli su ih u dodiru sa zdravstvenim sustavom. Ja vas podsjećam da je bilo, ne samo ovoga što je rekao gospodin Bartulica, da je bilo zazivanja za odbijanje liječenja u bolnicama, nego je bilo zaista i konkretne stvari. Bilo je recimo skidanje ljudi sa liste za transplantaciju iz razloga što ti pacijenti nisu bili cijepljeni. Načinjene su ogromne zdravstvene štete, a to se može jako dobro vidjeti iz pokazatelja koji, nažalost, nije samo hrvatski specifikum, nego oni vrijede za čitav svijet, a to je jako veliki višak smrtnosti u zadnje 2 godine. Ja bih želio i ohrabriti hrvatsku javnost na način da im poručim da u svakodnevnim kontaktima sa svojim kolegama sam došao do zaključka da veliki broj mojih kolega je u stvari bio protiv ovoga što se događalo, da nisu podržali većinu tih mjera, ali su oni svaki iz svoga razloga ipak bili prisiljeni šutjeti, ne govoriti o tome, pa je javnost možda dobila jedan krivi dojam da ne može računati na svoje doktore. Podsjećam i to da su ne tako daleko, davno, prije svega 30 godina, isti ti hrvatski liječnici bili svega nekoliko koraka iza branitelja i da su neki naši branitelji govorili kako im je manji problem bio ako su ostali bez streljiva nego ako su spoznali da u blizini nemaju svoga liječnika. Dakle, hrvatska javnost mora znati da u budućem može potpuno i s punim povjerenjem računati na hrvatsko liječništvo, a na nama ostaje da poduzmemo sve mjere da se više ovakva situacija nikad ne ponovi. Hvala vam lijepo.